neke nešto, da. Dobro, vi ćete kad završi to da ćete završiti. Da, da ćemo, da, da. Danas smo održali prvi sastanak u nastavku pregovora, kolektivnih pregovora o rastu osnovice. Znači, to je bio prvi sastanak, dogovorili smo se da ćemo potpisati protokol o pregovorima i donijeli smo neke zaključke. Znači, stav jedne i druge strane je da plaće moraju rasti. Znači, nismo razgovarali o obimu, to će biti one teme sljedećih naših sastanaka. Znači, i ono što je značajno, razgovarali bismo o osnovici za do kraja godine ove i za buduću godinu. I još ako budemo otvorili druge teme tijekom pregovora. Evo, toliko. Hvala. Isprike, naravno, što ste cijeli dan čekali, ali evo jednostavno procedura. Kao što znate, dakle, Vlada je na prošloj sjednici imala naše pregovaračke timove. Mi smo odmah u petak uputili poziv našim socijalnim partnerima, sindikatima, kako državnih, tako i javnih službi, da ono obećanje koje smo se dali u svibnju ispoštujemo i da u drugoj polovici mjeseca rujna nastavimo pregovore za povećanje osnovice. Danas su i sa predstavnicima javnih sindikata, kao i evo sada reprezentativnim sindikatima državnih službi, dogovoreno dakle, potpisivanje protokola o pregovaranju. Kao što ste čuli od gospodina Lončara, tu smo vrlo konkretni, dakle, nemamo puno vremena, s obzirom da proračun mora biti u Saboru u studenom, dakle, nemamo nikakav vremenski okvir za razvijanje pregovora i zbog toga već idući tjedan, u četvrtak, nastavljamo sa pregovorima i tu iznosimo dakle, konkretne ponude što s vladine strane i naravno zahtjeve sindikata. Dakle, mi u četvrtak nastavljamo pregovore gdje iznosimo konkretne brojke, ministar financija napravit će kompletnu analizu i mi ćemo tu izaći dakle, sa ponudom Vlade Republike Hrvatske. Vjerujem onda, upravo zbog ovog što ste vi rekli, da ćemo intenzivno, ako se već ne dogovorimo u četvrtak, ubrzati dakle, pregovaranje i naći zajednički jezik.